Svi oni koji se odluče na studiranje u Dubrovniku uskoro će živjeti ovdje. Neće spavati u šatorima i steklenicima, već u novom studentskom domu. Odlukom gradskog vijeća o participiranju u izgradnji studentskog doma ispunjena je i zadnja obaveza prema ovom projektu. Mi smo aplicirali na europske fondove, konkretno na strukturni fond konkurentnosti i kohezije 2014-2020 za povlačenje 150 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Ta prijava koju je sveučilište dostavilo u veljači ove godine, prošla je prvu fazu evaluacije, gdje su nakon toga zatražili upravo ovaj sporazum između sveučilišta i grada Dubrovnika. Projekt doma mora proći još nekoliko evaluacijskih faza. Očekuje nas još tri, odnosno četiri faze evaluacije same dokumentacije i projekta kojeg smo im dostavili. Vjerujemo da ćemo u petoj fazi dobiti pozitivan odgovor od SAFU-a, znači Ministarstva regionalnog razvoja, koje ocijenile projekte do 50 milijuna eura ukupne vrijednosti. Za najviše 90 dana znaće se hoće li Dubrovnik dobiti dom s 503 kreveta i mnogobrojnim popratnim sadržajima. U sklopu studentskog doma radi se moderni studentski restoran sa kuhinjom s mogućnosti pripreme do 2000 obroka dnevno. Osim navedenih sadržaja, studentski dom će imati prostore za studentsko druženje, studentske zabave, učionice, čajne kuhinje, fitness, stomatološku i ambulantu opće prakse i niz drugih sadržaja koji su potrebni da bi studenti u jednom modernom studentskom domu boravili. Ako projekt prođe evaluaciju, ostaje još proces javne nabave, a izgradnja bi trebala početi oko nove godine.